Lijep pozdrav svima, dobrodošli u još jedno izdanje CMC Cafea. Na početku još jednog našeg druženja, sretan Uskrs svima vama, vašim obiteljima u ime cijele ekipe CMC Televizije. Nadam se da ste uživali jučer, da uživate danas, da ste se lijepo družili sa vašim najbližima, ukusno jeli te slušali dobru glazbu. Što se glazbe tiče, ja vam predlažem da svakako barem sljedećih 30 minuta ostanete uz naš program jer u goste vam dovodimo jednu veliku glazbenu divu. No prije nego nam dođe u gosti, prije nego li uživamo u njenim izvedbama, ja vas podsjećam da ukoliko ostanete uz nas možete uljepšati si vaš boravak doma ujutro, navečer, popodne uz jedan ukusni napitak, odnosno uz Nescafe, i to Nescafe Cafe and Latte, i to s okusom vanilije, čokolade i original. Osim ova tri okusa koja su predamnom, možete osvojiti još mnogo iznenađenja koja se nalaze u njihovim poklon paketima. Mi ćemo vas danas nagraditi troje, odnosno tri djevojke ili tri muškarca. Samo budite brzi i nazovite nas, ali prije nego li nas nazovete, uživajte u izvedbi Radojke Šverko i Living for the City. Mississippi, surrounded by four walls that taste so pretty. His parents give him love and affection to keep him strong, moving in the right direction. Living just enough for the city. His father works some days for 14 hours. You can bet he barely makes a dollar. The mother goes to scrub the floors for many, and you best believe she hardly gets a penny. Living just enough, just enough for the city. Skirty short, but Lord, her legs are sturdy. To walk to school, she's got to get up early. Her clothes are old, but never are they dirty. Living just enough for the city. His brother's smart, he's got more sense than man.
gospođa Radeka, dobra vam večer. Dobro nam došli. Evo na samom početku, želim vam sretan Uskrs u ime cijele ekipe CMC Televizije. Hvala lijepa i vama i gledateljima koji su s nama ovog časa. Evo za sam početak, prije nego li se, ajmo reći, bacimo na posao, kažite nam evo na koji način vi obilježavate Uskrs u vašoj obitelji? Pa mi smo katolici i svakako da je obilježavanje Uskrsa uz božićne blagdane najveća svetkovina u obitelji. Možda u te dane i ne stignem uvijek otići na misu, ali onda si ono što nam je dužnost obavimo doma za stolom. Ali u svakom slučaju okupite se svi na broju. Pa ove godine nažalost to nismo uspjeli. Ja, kao što znate, imam dvije kćeri i unuku i zeta, sad već i unuka ima svog dečka i tako dalje. Pa sam onda bila sama sa kćeri što se tiče obitelji, ali su to bili prijatelji koji su uvijek itekako dobro došli da malo utople tu atmosferu. Utoplite atmosferu uvijek svojim glasom na vašim koncertima. Nerijetko su to sakralni koncerti. Znamo evo da uistinu uživate, inspirira vas i nadahnjuje nastupati, pjevati upravo u jednoj takvoj atmosferi u sakralnim prostorima. Pa možete li nam evo par riječi o takvim koncertima, s obzirom evo da je sama prilika slična? Pa ono što je možda manje znano je da sam ja kao dijete maštala postati ili balerina ili operna pjevačica. Nisam ostvarila ni jedno ni drugo. Ono što se tiče balerine, to je jako dobro da nisam uspjela. Ne znam koji bi se baletan u svijetu našao da me podigne i da mi bude podrška. To je jedno. A drugo, operna pjevačica sam trebala biti, s obzirom da su moji prvi ozbiljni glazbenički koraci u smislu nekakve naobrazbe išli u tom smjeru. I nedavno jedna gospođa rekla: sve je to dobro kako gospođa Šverko pjeva, ali ja bih jako voljela da je ona postala operna pjevačica. Pa me onda sad to nedavno baš podsjetilo na tu moju životnu priču. Međutim, i pored toga što je taj sakralni program uglavnom vezan za velike interprete, bar onako kako sam si ja to zamišljala, prije više od 30 godina sam krenula uz pomoć mojih mentorica, dragih profesorica, u osvajanje tog glazbenog štiva. Pa su se tu našli autori, Cesar Franck, pa Verdi, pa Gounod, pa Handel, pa Stradella, Giordani, Zajc. Zapravo interpretirati takve skladbe u tim crkvenim prostorima je meni i dan danas, mislim, jedna velika svečanost. Ono što se mijenja, to je pratnja. Sa mnom je već dugi niz godina profesor Vladimir Babin. Radila sam s Alanom Bjelinskim, sa komornim orkestrima i sa simfonijskim orkestrima i sa filharmonijama i tako dalje, jer se to jednostavno pokazalo dobrodošlim i pored toga što ja nisam operna pjevačica. Ali to glazbeno štivo, da, to glazbeno štivo interpretiram na način da ispjevavam svaku notu koja je zapisana. Tekstovi su uglavnom na latinskom, ima i na francuskom, ima na njemačkom i tako dalje. Ali za mene je to jedan svijet kojeg se sigurno neću odreći tako lako. Dakle, imat ćemo vas priliku svakako vidjeti i slušati i na takvoj vrsti koncerata. Ono u čemu naši gledatelji mogu uživati jesu vaši novi albumi, odnosno CD i DVD. Ja pozivam naše gledatelje da nam se jave na broj telefona napisan u dnu vaših ekrana. Dakle, dvoje najbržih ili najbrže
osvojiti će dakle na poklon svoj primjerak. Mene zanima kako je bilo raditi, snimati uz jednu drugačiju pratnju od ovog što smo sad pričali. Svakako da je glazbeno gradivo koje se nalazi na ovom CD-u i DVD-u primjerenije big bandu, odnosno u ovom slučaju revijskom orkestru, gdje se nalazi vrlo jedan ovako šareni program za koji smo smatrali da će na najbolji način možda prikazati moje glasovne zapravo mogućnosti i te razne boje sa kojima se služim. Tako da ima tu i Gershwina, ima tu i Brian Adamsa, ima Stevie Wondera. Mislim, različitih žanrova, a sve skupa upakirano od strane od naših vrsnih aranžera uz Big Band Hrvatske radiotelevizije, odnosno revijski orkestar, znači gudače simfonijskog orkestra. Jedno prekrasno iskustvo. Do ovog CD-a vjerojatno ne bi došlo da se samo mene pitalo, jer ja baš nisam jako poduzetna. To sam do sada i dokazala, ali ima ljudi koji to jesu. Pa bih ovom prilikom bezuvjetno spomenula gospodina Sašu Vozdeckog, koji je producent ovog projekta, uz Igora Savina koji je započeo tu priču. Ali Saša Vozdecki je zapravo taj koji je iznio na svjetlo dana ovo sve što smo radili. Jeste zadovoljni kako to u finalu zvuči i izgleda? Ma čujte, mislim, ja sam osoba koja nikad nije u potpunosti zadovoljna sa bilo čim što god radim. Uvijek mislim da bi to trebalo bolje. Da li se radi o interpretacijama, da li se radi o bilo čemu. Ali, mislim, sada sam već lagano uvjerena da je ovo što smo uradili jedan ipak pristojan i dobar uradak. To je svakako i struka prepoznala. Album je nominiran za Porina. A isto tako i vi, odnosno za najbolju vokalnu izvedbu ste nominirana. Pa što kažete evo na same nominacije, imponiraju li vam ili ne? Kako komentirate, evo vi ste uistinu dugi niz godina na samoj sceni, kako gledate na Porin? Kao i inače, ja ću vam biti iskrena. Meni nagrade ne znači tako strašno puno. Mislim, ja nisam posebno uzbuđena zbog toga što su se sad dogodile te nominacije. Ali kad vidim sa kojim žarom zapravo svi drugi nekako iščekuju rezultate tog izbora, onda si mislim, pa možda sam ja u krivu. Znate, što će se dogoditi, ne znam. U svakom slučaju, kategorija u kojoj sam se kao interpret našla je u društvu sa mladim damama Ivanom Kindle i Natalie Dizdar. Mislim, ja ću biti jednako sretna, bez obzira kako i na koga taj izbor pao, zbog toga što su to mlade cure beskrajno muzikalne i ja im svakako želim veliku sreću. Evo, drago mi da smo to prokomentirali. Ja predlažem da mi malo odmorimo od razgovora uz jednu vašu stariju pjesmu. Što kažete na Još miriš u kušini? Pa miriš u kušini još uvijek. Idemo odgledati i poslušati, može. Sipalo je zlato ljeka na borove i terase, krenuli smo na kraj svijeta, vraćamo se svaki za se. Nosila nas avantura i dizala poput plive. Što ćeš od tih sretnih ura ponijeti u svoje zime? Još miriš u kušini kao borove šume, još su puni lancuni tvoje topline.
Kad se stiša, dotakli smo isti svemir, voljeli se prije kiša, nosila nas avantura i dizala poput plive. Što ćeš od tih sretnih ura ponijeti u svoje zime? Još mirišu kušini kao borove šume, još su puni lacuni tvoje topline. S ljeta zavjesu skini, pa nek kiše zašume, da se ne čuje s Bogom dok ne staje u nam, jeste li kao djevojčica sanjala, odnosno očekivala da ćete postati ono što danas jeste? Znamo da od malih nogu ste krenuli sa glazbenom naobrazbom, pjevali u zboru, bila solistica. I učila flautu, koju danas vjerojatno ne bih niti znala primiti u ruke. Ali za sve treba vremena i lijepo se prisjetiti tih početaka, tog djetinjstva, tih proplanaka, s obzirom da je Buzet smješten na brdu, onda je, s obzirom na činjenicu da nije bilo nikakvih opasnosti od automobila, od motora, od bicikla, od bilo kojeg prijevoznog sredstva, nama je cijeli zapravo grad bio kao jedna igraonica. Znate, često puta bi se dogodilo da se nađeš ovako u predvečerje kada ulice baš i nisu obasjane u nekakvoj kmici i na koji način ćeš pobijediti taj eventualni strah koji polako navire pjesmom. Ali pjesmom na sav glas, znate, i po tome isto sam poznata, to stari Buzećani znaju reći, ma na živce nam je išla koliko je pjevala i tako, uglavnom. Možda bi toga bilo i više kroz moj život, ali kao što rekoh, moj se život sastojao i od uspona, i od padova, i od većih stanki, pa si onda mama, pa onda brineš o djetetu, pa onda zapostaviš koncerte, zapostaviš nastupe, pa onda nastupiš na nekom festivalu, doživiš nekakav uspjeh ili od strane publike ili od strane žirija, pa onda moraš, ne znam, otputovati u inozemstvo. Ja sam dosta surađivala vani sa velikim orkestrima ili recimo sa gospodinom Alfijem Kabiljom otputovati u nekakav Japan, Rio de Janeiro ili već prema tome kuda. Tako da, mislim, djelovala sam, ali dosta, dosta iscijepkano. I nisam pripadala nikad ni jednoj ekipi koja će ovako osmišljavati, raditi stvari po nekakvom tajmingu. Mislim, sve ono što se događalo sa mnom, događalo se u istinu spontano, bez kalkuliranja. Ali mi nije žao što je tome tako.
Biste li danas evo svoje unuki savjetovali da ona zaželi biti jednog dana glazbenik s obzirom da su se vremena promijenila? Biste li je podržali u toj odluci? Što biste joj savjetovali da se bavi samo time? Jer danas brojni glazbenici kažu volio bi da mi je glazba samo hobi, a nešto drugo zanimanje s obzirom na sveopću krizu i stanje trenutno u državi. Nije lako. Nije lako, sigurno nije lako, i nedavno sam se odazvala pozivu da stanem u obranu profesije koje tako zdušno pripadam već 45 godina i više. Skupa sa mojim dragim kolegicama i kolegama, gospođom Terezom, mislim bilo je tamo stvarno jako puno ljudi i glazbenika. A što se tiče moje unuke i mojih kćeri, one su sve jako muzikalne, vrlo su educirane, pogotovo ova mlađa kćer. Zapravo su kćeri jedna i druga išle na klavire i tako dalje. Dala sam im nekakav osnov, ali nikad nisu pokazivale želju niti ambiciju da bi one sad, ne znam, stale na pozornicu, da bi one sad krenule tim putem. A ja ih na to ne bih silila. Ima roditelja koji to čine, znate. Ima roditelja koji strašno forsiraju djecu u nekakvim smjerovima. Sreća je ako se pogode ti talenti, ako roditelj pronikne u prave talente svoje djece. Ali često tome nije tako. Pa su onda djeca strašno nesretna. No dobro, evo ga, mislim da sam odgovorila na vaše pitanje. Dugi niz godina ste na sceni. Vaši početci u istinu su bili jako lijepi. Dobili ste jedan vjetar u leđa, ja bih rekla sigurno, osvajanjem brojnih nagrada sa inozemnom karijerom. Dakle, to je bio, spomenuli ste Rio de Janeiro, Tokio, Seul. Diljem svijeta ste nastupali, brojne nagrade osvojili. Da nije bilo toga, biste li imali motiva i dalje? Jer brojni nisu imali takve početke da su bili odmah prihvaćeni i prepoznati. Vi ste vas spomenuli, imali ste uspone padova kroz karijeru, ali početak je uistinu bio lijep. Bio je lijep, ali nekako u odmaku tog vremena. Moram priznati da meni baš i nije bilo lako, znate. Nije mi bilo lako zbog toga što bi svaki taj trofej koji smo gospodin Kabiljo i ja donosili doma, mada sam radila i sa drugim kompozitorima, ali Alfi je ipak bio taj koji me na neki način iznjedrio i pronio i na neki način utabao one pute kojima ću onda kasnije ići. Znate, nije mi bilo lako. Nije mi bilo lako. Znate, navučete sa svim tim uspjesima i jednu određenu dozu možda i gnjeva i gorčine, znate. Tako da mi je uvijek trebalo jako, jako puno vremena i poniznosti da bih na neki način imala prijatelje među kolegama i kolegicama i mislim da je to zapravo dobro. Mislim da je to dobro. Znate, nije mi sve bilo servirano na tacni. Osim toga, ja sam živjela u tim svojim počecima u gradu koji je bio dosta udaljen od nekakvog centra. Mislim na Rijeku, mm-hmm, pritom, i mislim na Zagreb. Nije bilo autoceste. Tim se putevima i ondašnjim cestama putovalo po 4,5 i 5 sati. Znate, onda recimo kad bih doputovala, na primjer, iz ne znam odakle, dođeš nekako do Zagreba, ali mene je onda čekao tek zapravo put do Rijeke. I tako, uglavnom, ali cijeli moj život je Rijeka, Zagreb, Rijeka, Zagreb. Sad sam opet u Zagrebu, uživam beskreno u ovom gradu i Zagreb me isto zadužio u mnogo čemu kao i grad Rijeka. Kroz karijeru igrali ste se sa žanrovima i dan danas volite, dakle, u razne žanrove ući, glumili ste, pjevali u rock operama. Jeste li odgledali možda Novi gubec, Begi, što kažete?
Nisam još. Niste još, ali u Zagrebu moram, ste? Da, moram priznati, nisam još. Još uvijek skupljam zapravo hrabrost i moram stvoriti u sebi to nekako specijalno raspoloženje da se suočim sa tim štivom koje mi je tako dobro poznato, koje je tako zapravo prožimalo godinama moj život i moje tijelo i moj um. Predstava u kojoj sam se izgrađivala, predstava kojoj sam se stvarno davala nesebično, ali doći će taj trenutak. Gorim od želje, radoznala sam već krenuo. Eto, vjerujem vam, naše vrijeme, nažalost, evo već je isteklo. Gospođa Radojka, ja vam se zahvaljujem na vašem razgovoru. Mi ćemo završiti emisiju uz još jednu vašu izvedbu sa najnovijeg vašeg albuma You Are So Beautiful. Slažete se? Može, eto, tim ćemo završiti. Hvala vam još jednom lijepa na vašem gostovanju. Hvala vam na razgovoru. Dragi naši, evo to je bilo sve od nas za ovo izdanje CMC Cafea. Uživajte u izvedbi You Are So Beautiful. Lijepi pozdrav. Just like a dream.